Šest koraka za povećanje ličnog magnetizma. Svi imamo neki stupanj osobnog magnetizma i povećanjem tog magnetizma možemo privući više pozitivnosti. Evo šest jednostavnih ali moćnih stvari koje možemo učiniti kako bi kultivirali osobni magnetizam koji će vam omogućiti da zadovoljite svoje najambicioznije i najuzbudljivije životne ciljeve. Pod 1. Podijelite svoju energiju. Kada ste entuzijastični i puni samopouzdanja, imate visoku razinu osobnog magnetizma. Možete to podijeliti sa drugim, samo bivajući s njima u istoj prostoriji, jačajući strast i energiju u svima. Pozitivne povratne informacije dodatno će povećati vaš magnetizam. Dakle, kada god se osjećate posebno dobro, družite se s drugim ljudima. Po 2. Bolje upoznajte sebe. Autentičnost, originalnost i iskrenost mogu poboljšati vaš lični magnetizam. Kada njegujete duboku razinu samopouzdanja, steći ćete više pozitivnih iskustava. Postoji mnogo načina da produbite svoju samospoznaju, a mnogi od njih ne zahtijevaju puno vremena. Naprimjer, možete pokušati pisati dnevnik ili možete napraviti popis poruka koje ste primili tokom djetinjstva i svjesno poništiti sve negativne mitove koji su došli iz vaše porodice. Po 3. Upoznajte nove ljude. Lični magnetizam možete postići povezivajući se s ljudima. To možete učiniti na jednostavne, ali učinkovite načine. Naprimjer, kada pamtite činjenice o drugima, pokazujete interes i pozitivnost i na taj način ćete privući ljude na intelektualnoj, emocionalnoj i duhovnoj razini. Po 4. Ciljano inspirirajte druge ljude. Kada inspirišete druge ljude, pomažete im da privuku više dobrih stvari u život i pomažete sebi da razmišljate pozitivno. To se može činiti kao težak zadatak, ali možete pokrenuti ljude jednostavno dijeljenjem nekih uvida koje ste doživjeli. Naprimjer, možete ukratko objasniti moć kreativne vizualizacije i opisati najosnovnije vježbe vizualizacije. Kada koristite svoju pozitivnost i svoju strast da pokrenete druge ljude, možete povećati svoj osobni magnetizam. Ljudi će vas povezivati s optimističnom energijom i snagom pozitivnog razmišljanja. Pod 5. Izazovite i odbacite negativnost. Bez obzira dolazi li negativnost iz unutarnjih ili vanjskih izvora, ona može umanjiti vaš lični magnetizam i vašu sposobnost da privučete ono što želite. Kada je riječ o vanjskoj negativnosti, klonite se pretjerano pesimističnih, kritičnih i okrutnih ljudi iz svog društvenog kruga. Oni su samo prepreka na putu prema pozitivnom životu koji želite kultivirati. Što se tiče unutarnje negativnosti, naučite kako prepoznati i pobijediti kritički unutarnji glas. Kada čujete kako vaš um izlaže sumnje o vašoj vrijednosti i sposobnosti, odgovorite mu da ste snažni i sposobni postići sve što želite. Pod 6. Vizualizirajte sebe kao magnetičnu osobu. Možete napraviti velike promjene ukoliko provedete samo 10 ili 15 minuta u vježbi kojoj je cilj povećati vaš lični magnetizam. Možete započeti tako što ćete sjesti u miran prostor i fokusirati se na disanje dok ne dođete u meditativno stanje. Zatim, zamislite kako ste puni pozitivne energije i magnetizma i osjetite kako vaše tijelo i privlači vaše ciljeve prema vama. Kada završite vježbu, trebali biste se osjećati napunjeni energijom, intenzivno stimulirani i potpuno sposobni privući ono što želite. Tekst preuzet s portala atma.hr, obreda treća dimenzija.com. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!